Ljubicu, sad ćeš Lijep pozdrav, poštovani gledatelji. Dobrodošli u Dnevni divan. Pogledajmo što nas danas očekuje. Ulicama Vinkovaca 23. veljače provahaće konjanici. Organizaciju pokladnog jahanja i ove godine potpisuje Udruga Vinkovačkih šokačkih rodova. Slatki put, nešto novo u organizaciji Turističke zajednice Vinkovaca. Zašto poklade? Što su poklade i koje su sličnosti i različitosti zavisno od sela ili slavonskog i srijemskog dijela? Danas ćemo i o novostima Vigoraca. Što rade, što je novo. Mario Rot nam je u gostima. Divanimo i danas u stanju na cestama, vremenu. Ostanite uz naš divan i divanimo u divanu. A sada pogledajmo vijesti Plave Vinkovačke. Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović u posjetu je Turskoj. U Istanbulu će danas sudjelovati na godišnjoj konferenciji Svjetskog investicijskog foruma poslovnih anđela. U oči konferencije iz ureda predsjednice priopćeno je da se susrela s turskim gospodarstvenicima. Potencijal kao i interes za ulaganje u Hrvatsku je velik, istaknula je predsjednica nakon sastanka s turskim poduzetnicima, ali i dodala da se oni u Hrvatskoj često susreću s administrativnim zaprekama ili sudskim postupcima. Turizam, prehrambena industrija i energetika njihova su područja najvećeg interesa, ali iako je učinjeno puno kako bi se olakšalo ulaganja, predsjednica tvrdi da treba i da se može još. Pozvala je turske gospodarstvenike na nova ulaganja te istraživanja novih poslovnih prilika i projekata koje Hrvatska nudi, zahvališi predstavnicima Vijeća za vanjsko-trgovinske odnose i Hrvatsko-turskom poslovnom vijeću na nastojanjima da uspostave suradnju između tvrtki dviju zemalja i razvijaju nove poslovne projekte. Programski stupovi Mosta nezavisnih lista su pravedna, zelena, poduzetna i suverena Hrvatska za sve, a usmjereni na snažniju suverenost razvoja poduzetništva, poboljšanje pravosuđa, unapređenje socijalnih prava, kvalitetnije obrazovanje i zdravstvo, te očuvanje okoliša. Predstavljeni su na nacionalnom skupu te stranke u Zagrebu. U Mostu su uvjereni da takva Hrvatska može postojati i upravo takvu Hrvatsku njeni građani zaslužuju. To, kako je istaknuo čelnik Mosta Božo Petrov, neće biti samo temelj za europske izbore, nego općenito temelj programa Mosta. Na listi za europske izbore prednost će dati mladima, jer su oni, kako su istaknuli, budućnost Hrvatske. Od iduće akademske godine visoka učilišta, kako je najavljeno, na raspolaganju će napokon imati softver koji bi trebao spriječiti plagiranje, odnosno koji će omogućiti provjeru autentičnosti svih znanstvenih, diplomskih i drugih završnih radova. Softver će financirati Ministarstvo znanosti na prijedlog Sveučilišnog računskog centra. Dio visokih učilišta već je odavno reagirao i krenuo u nabavu softvera za provjeru autentičnosti. Time je odzvonilo pustim raspravama je li netko plagirao ili nije. Sve se vrlo brzo može doznati, a mentorima raznih povjerenstvima i samim autorima radova, kako se ističe, skratit će se muke.
Kao i prethodnih godina, grad Vukovar je i ove godine dodijelio stipendije studentima i učenicima s prebivalištem na području grada Vukovara. Ugovori o stipendiranju potpisani su u dvorani Rodne kuće Lavoslava Ružičke, a u studente potpisivanju su ove godine nazočili i srednjoškolci, s obzirom da je gradska uprava od ove godine odlučila stipendirati učenike deficitarnih zanimanja. Dodijeljene su ukupno 142 stipendije. Ova stipendija mi znači zapravo neku potporu u studiranju i zahvala za moj trud, rad i priznanje. Dosta će mi dobro doći zbog smješten sam u domu, tako da ću plaćati dom, kupit ću se i knjige za medicinu koje su dosta skupe. A trebat će recimo za bus ili za, ako budem ovaj upao idući semestar u dom u Osijeku, za hranu i tak, za potrepštine, šta ja znam. Sport. Nogometaši Cibalije odigrali su na svom terenu pripremnu utakmicu s HNK Orašje. S tri pogotka u mrežu Orašja dobili su ovu utakmicu. Do početka prvenstva, koji počinje u ožujku, nastavit će s odigravanjem prijateljskih utakmica. Vrijeme. Većinom sunčano i poslijepodne toplo, gotovo kao u proljeće. Iznad prosječno toplo, vjetar slab. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 12 i 17 stupnjeva. U unutrašnjosti Dalmacije i Istre moguće i malo više. Ovako stabilno vrijeme i toplo nastavlja se i sutra. Vrijeme je za našeg prvog gosta. S nama je Zvonimir Liščić, predsjednik udruge Vinkovački šokački rodovi. Dobar dan vama i pozdrav svim gledateljima Vinkovačke televizije. Slijedi nam u subotu 23. pokladno jahanje. Vinkovačko pokladno jahanje 17. po redu ove godine. Ja se ispričavam. Samo mi Dakle, 17. manifestacija u organizaciji Vinkovački šokački rodova, naša tradicijska kultura prije svega. Mi, udruga je osnovana sa osnovnim ciljem očuvanje tradicijske kulture Vinkovaca i Vinkovačkog kraja. I evo, vrijeme brzo prolazi, 17 godina je prošlo od prvog pokladnog jahanja. Inače, pokladno jahanje se održava u Vinkovcima u dva stara dijela grada Vinkovaca, jedan Ervenica, jedan Krnjaš. U zadnjih 15. godina okupljanje svih jahača je u Ervenici, u bivšoj klaonici Bosut. Tako će to biti ove godine. Recite mi, nikada se nije odgodila ta povorka i unatoč nepogodama vremenskim, znači da će tako biti i ove godine, mada i očekujemo lijepo vrijeme. Da, u pravu ste, očekujemo lijepo vrijeme. Sve one manifestacije koje se održavaju vani uvijek su upitne, najviše zbog vremena. Ovaj puta očekujemo lijepo vrijeme i nije se nikada, da u pravosti, nije se nikada odgodilo, iako je bio osjetno manji broj jahača, ali je ipak održano. Uh-huh. Tako da uvijek, da li je to bilo 15 jahača, 10 ili 35, 50, kao što je znalo nekad biti, uvijek je svake godine održan i po kiši, i po suncu, i po snijegu. Uglavnom smo održali, što je ono što je najbitnije. Jer onda taj neki inat se stvori u jahačima, je sad ako i pada, ali ne velik broj, ali uvijek će nas biti, pa uvijek održimo. A recite mi, koliko jahača iz kojih udruga bude i koliko ih ima iz Vinkovaca? S obzirom da konje je teško imati u gradu i skupo. Pa evo,
zahvaljujući gradu Vinkovcima, jel da, još uvijek su dozvoljeno je držati konje u gradu, a pogotovo šire van grada, teško je reći koliko će biti jahača. Uglavnom, pozivamo sve konjogojske udruge i konjičke klubove Vukovarsko-srijemske županije i šire da se odazovu i manje više se velika većina i odazove. Da li iz nekog kluba ili udruge dođe 3, 5 ili možda više jahača, o tom potom sve zavisi i o razdaljini gdje se nalaze. Tako da je jako teško reći koji broj jahača će biti. Opet vraćam se na ono prvo pitanje. Ako je lijepo vrijeme, možemo slobodno očekivati 40-50 jahača, ali ako je sad kiša ili ružno vrijeme, onda to ipak bude manji broj i ipak sudjeluju samo Vinkovčani. A inače u Vinkovcima sad, kad bi svi oni koji drže konje baš u Vinkovcima, pa ja mislim negdje oko 20-25 jahača bi, kad bi svi mogli, kad bi htjeli, željeli, jel da, izaći, sigurno bi bilo toliko jahača. U svakom slučaju očekujemo, kažem, opet vezano uz vrijeme, kao i u svim ovim pokladnim jahanjima. Jučer je bilo u Mikanovcima, prekjuče u Cijeni, predivan dan i lijepo je bilo onda vidjeti, spremiti se u to naše tradicijsko ruvo i zajašiti. Posebno je ruvo. To je propisano da mora biti tako odjevanje, baš ili ima nekakva procedura i možete nam reći šta to oni obuku? Pa najčešće, pošto je zimsko vrijeme, svako u svome kraju, ali je u 90% slučajeva, to je ako krenete od ovdje čizme, rajtozne, rubina, kožu sa ogledalcima, reklja i šubara. To je ono po čemu smo mi prepoznati. Je li to neko svečano baš, baš pokladno? Ne, ili to je pokladno jahanje. Samo što danas imate i tih reklji koje su prave reklje. Mi Vinkovčani kažemo reklje, recimo ne znam, u Celferiji kažu špencla. Imate prave reklje, valjane, imate ove štrikane. Zbog toga što si na konju i što nije to kao da si se spremio pa ideš u crkvu, onda puno njih koristi i ove štrikane reklje, što je opet na kraju krajeva sasvim opravdano, jer ta valjana reklja i košta i treba je i održavati. Tako da je 90% slučajeva konji trebaju biti uvijek uredni, čisti i svi jahači i jahačice, naravno treba svakako reći da ima puno i djevojaka i žena koje jaše, svi budu spremljeni onako iz svoga kraja. A imamo postaje. Gdje je okupljanje i gdje će se najviše zadržavati? Okupljanje je u Ervenici, u klaonici Bosu. Tamo imamo veliko dvorište i to nam je najzgodnije zbog prikolica i svega onoga što slijedi. A inače idemo iz Ervenice, Matije Gubca, idemo u drugi dio grada Vinkovaca, Krnjaš. Većinom su to isti domaćini, 7-8 domaćina, 9 kako koje godine. Centralni, da tako kažem, događaj je negdje na sredini, a to je u pješačkoj zoni kod gradonačelnika grada Vinkovaca. Hoće li gradonačelnik Bosančića doći? Hoće, da, kao i svake godine, što je i prijašnji gradonačelnik Karlić dočekivo, tako će i ove godine isto biti. To je centralni događaj negdje između oko 11:30, recimo, eto, oko podne bi trebali biti u pješačkoj zoni. Za to vrijeme jedan dio domaćina ćemo obići u Krnjašu, Ivana Kozarca i Josipa Kozarca i Duga ulica i iza gradonačelnika ili za njegove postaje, jel da, onda idemo u Stjepana Radića, Matije Gubca, obići ove domaćine na ovoj strani i predvidimo negdje ako krećemo, a krećemo u 11 sati, završavamo negdje sa vinkovačkim pokladnim jahanjem oko 15 sati. Na koji način birate domaćine? Vjerujem da je puno zainteresiranih i da ne možete kod svih stati. Što vam oni ponude i kako ih izaberete? Da li ih birate po tome što vam bolje pripreme? Ali vjerujem da svi dobro pripreme. Rečeno, ne biramo ih, nego se ljudi jednostavno javljaju. Jel ih onda sve uzmete u obzir? Pa ne možemo nikad uzeti sve zato što bi previše bilo. Jer svaki domaćin voli kad se već dođe kod njega da se zadržimo barem 15-20 minuta. E sad, ako imamo puno domaćina, onda ne možeš biti kod ljudi duže od 10 minuta. Onda ipak je to nekih 7-8 domaćina u vrh glave. Pa ako ove godine nije bio ovaj domaćin koji je eto to htio ili možda zbog nekih svojih razloga, onda gledamo svakako da bude na godinu, tako da u biti manje više svi oni budu na neki način zadovoljeni i kod svih se dođe, ako ne u ovoj godini, onda iduće godine. A što vam ponude od jela? To je tradicijska? Ponuda je ona tradicijska kao svugdje kod nas ovdje u Šokadiji, u Slavoniji, u Srijemu.
od, ne znam, kobasice, slanine, kulena, lepinjica, kiflica, sve ono po čemu je Slavonija na kraju krajeva poznata. Tako da to je jednostavno, ništa se tu ne izmišlja, nego jednostavno mi smo takvi. Inače, treba svakako pohvaliti, ja sam to puno puta rekao, da svi naši domaćini, ne štedi se i u iću i u piću, to se zbilja iznese, jer nisu tu samo jahači koji dođu. Vi za tom jahačkom povorkom idu i ovi pješke koji obilaze, koji to jednostavno vole. Timaritelji. Da, baš tako, timaritelji, a i ljudi koji jednostavno to vole i poštuju tu tradiciju i na kraju krajeva čekaju to poklano jahanje, da li u Vinkovcima ili eto jučer u Mikanovcima, Cerni ili negdje dalje, i obilaze i odu doći koji sam, što znamo, obilaziti. Ima li mogućnosti, osim tog pokladnog jahanja, ima li još mogućnosti nekakve da se konji izvedu, da se pokažu ljudima, da se pokaže i to jahanje? Znači, imamo Vinkovačke jeseni kada se može udruzi, prikazati, da, i ove pokladna jahanja. Imamo mi li još udruzi, da, mi u udruzi, evo recimo što se tiče konja, organiziramo Vinkovačko pokladno jahanje, pa imamo za Dan grada vožnju fijakerima, mm-hmm, za sve građane, goste, besplatno vožnja fijakerima i naravno za Vinkovačke jeseni. Tako da imate ti par, postoje i konjički klubovi neki u Vinkovcima koji organiziraju takmičenja. Bilo je proteklih godina, koliko ja znam, konjički klub ovdje iz Vinkovaca je organizirao takmičenje u vožnjem fijakera i kola. Isto tradicijski vezano uz tu tradiciju. Tako je, da. Tako da imate više tih aktivnosti i manifestacija što u Vinkovcima i što i u okolnim mjestima oko Vinkovaca. Uh-huh. Jer nekad je konj bilo jednostavno živjet nezamislivo bez konja i bio osnovno prevozno sredstvo, a danas je jednostavno nekakav prestiž i pa lijepo. Pa i prestiž i ljubav, prije svega ljubav, jer nemate vi danas, barem ovdje kod nas u Slavoniji, svaki onaj koji drži konja jednoga ili više konja, nikakve tu nema ekonomske računa, nego jednostavno to je trošak i ljubav, ali je, kad je ljubav u pitanju, onda se to ne gleda. Kad se to voli, to je naša tradicija. I rekli ste, ima dosta mladih i djevojaka. Nemate problem sa iseljavanjem pa da nemate i jahača ili se osjeti u klubu? Pa svi oni koji drže konje u ovoj našoj Slavoniji, šokari, ti se ne iseljavaju. Ti ostaju tu i svakako je za pohvalu. Ima puno mladih koji se vate, bez obzira da li to bili momci ili cure, vole to jahanje, vole tu tradiciju i učestvuju u pokladnim jahanjem. Dovoljno je samo pogledati malo ta jahanja okolno po selima i po drugim gradovima, koliko ima mladih momaka i cura, tako da što se tiče pokladnog jahanja, te tradicijske manifestacije, mislim da nemamo bojasni. Možemo još jedan put ponoviti, znači rekli ste u 11 sati je okupljanje? U 11 sati krećemo iz bivše klaonice, oko 10 sati se okupljamo. Uh-huh. Treba svakako reći da ne zaboravim, veće prije, a sve u okviru Vinkovačkog, uh-huh, pokladnog jahanja je i promocija knjige Ivice Ćosića Bukvinog u gradskoj vijećnici u 19 sati, pa ja pozivam, evo koristim ovu priliku, pozivam sve one koji žele čuti nešto o toj njegovoj novoj knjizi Konj moj gospodar, da dođu, dakle, u gradsku vijećnicu 19 sati u petak, a u subotu, ako Bog da, bilo lijepo vrijeme ili ružno, nadamo se lijepom vremenu, eto 17. po redu Vinkovačko pokladno jahanje, kreće u 11 sati, ulicama grada Vinkovaca, Krnja, Šervenica, negdje oko 12 smo u pješačkoj zoni kod gradonačelnika i oko 15 sati završamo. To bi bilo to za sada. Hvala vam puno što ste došli. Hvala. Želim vam lijepo vrijeme, što više konjanika. Ako je bolje i biti, je li bolje da ima više konjanika ili je bolje da je manje zbog gužve? Pa recimo što se tiče Vinkovaca, ne bi bilo ni poželjno da ih sad ima baš previše. Onako nekih 30-40 je to, mislim, brojka koja zadovoljava. Ipak je ovo grad i promet je jako velik, iako imamo osiguranje policije. Onda lijepo je to vidjeti kad lijep dan i 30-40 jahača, to je sasvim
sasvim lijepa boja. Kad ste već spomenuli, mada sam se već htjela oprostiti, recite mi, jeste imali kad incidente nekakve na ulici s obzirom da su konji i osjetljivi, nisu navikli na taj promet i dogodili se nekada da pa ja konji... Ja koliko znam, ne da je onako nešto bilo, a da li je nekad u toj gužvi nekada negdje konj nekog slučajno gurnio ili da li je, ne mora konj biti kriv, možda su i jahači krivi ili pješaci, ali koliko znam, ne, i uvijek je prošlo, eto, hvala Bogu, sve u redu i to je ono i najbitnije, znate, kad to sve prođe, kad nikakvih incidenata nema i kad sve lijepo prođe, onda je to uspjela manifestacija. Hvala vam puno. Molim je. Doviđenja. Doviđenja. Dragi gledatelji, najavljujemo hit dana, grupa Vigor, Bol. Sam ja, tu smo mi, al gdje si ti, kad se sve okrene zbog nas i danas, srce mi vene i sve više mi ne dostaješ, ko si ti, ko sam ja, a ko smo mi, kad se sve okrene za nas, još danas. Nemir me veže i jako, jako, jako fališ mi. Bol, ne trebam bol, šta će mi bol, moja tugo, daj jas i srca spas, daleko moje, ti si jedno i drugo. Bol, ponos i bol, slome, a kad se ugasi dan, ne da se živjet, ni jednom ni drugome. Sam ja, tu su svi, al gdje si ti, kad se sve okrene za nas i danas. Nemir me veže i jako, jako, jako fališ mi. Bol, ne trebam bol, šta će mi bol, moja tu. Slome, a kad
Dragi gledatelji, ako krećete na put, poslušajmo par savjeta iz prometa. Iz Hrvatskog autokluba upozoravaju vozače da je pojačan promet na gradskim prometnicama, obilaznicama te prilaznim cestama, a povremeni zastoji mogući su na dionicama gdje su u tijeku radovi. Vozače iz Hrvatskog autokluba pozivaju da prilagode brzinu i način vožnje uvjetima na cestama. Što se pak tiče izvanrednih situacija i ograničenja na cestama iz HAK-a javljaju da je uočen predmet na kolniku na autocesti A3 između čvora Kosnica i čvora Buzin u smjeru Bregane. Kolona teretnih vozila na autocesti A3 kraj naplatne postaje Bregana u smjeru Slovenije oko 1 km. Od 18. do 22. veljače zbog radova na autocesti A7 između čvorova Križišće i Hreljin u smjeru Rijeke biti će zatvoren vozni trak. Zbog očekivane gužve u jutarnjim satima vozačima iz Hrvatskog autokluba savjetuju da koriste obilazne ceste. Svima koji kreću na put želimo sretan put do odredišta. Vozačima savjetujemo da se pridržavaju prometnih znakova i kao što to uvijek kažemo, skinite nogu s papučice gasa i ne žurite. Sretno! S nama je Martina Matković, direktorica turističke zajednice Vinkovci. Ovaj tjedan u Vinkovcima imamo pokladno jahanje. U sklopu toga vi ste iz turističke zajednice priredili i slatki put. Recite nam nešto, što je to prvo? Evo, hvala na pozivu. Pozdrav svim gledateljima. Pokladno jahanje se organizira 17. put, je li tako, u Vinkovcima. Uvijek je to vrlo atraktivan događaj. I htjeli smo u stvari malo ga obogatiti sa dodatnim sadržajima koji naravno ne moraju nužno biti vezani za ovaj datum. To se može proširivati, mijenjati, šetati, da tako kažem. Može se odnosno organizirati više puta godišnje. Ova dakle, slatka ruta, slatki put koji po prvi puta radimo sa našim ugostiteljskim objektima. Na poziv evo, naš odazvali su se neki ugostiteljski objekti koji inače u svojoj ponudi imaju slastice. I evo, odvažili se, prihvatili prijedlog i mi smo zaista sretni što su to prihvatili i što će sudjelovati u ovoj slatkoj ruti. Na koji način će se uklopiti s obzirom da bi po pokladama više nekako paše slano, mada imamo i krofne, ali evo, što se nudi, na koji način će to se izvesti i da li će to privući više građana da izađu van na ulice? Pa evo da, dobro ste rekli. To je prvenstveno za naše sugrađane. Mi se nadamo da će možda neki posjetitelji koji su iz bliže okolice, ali realno svjesni smo mi da ovo nije program koji će privući iz udaljenih mjesta posjetitelja, ali možda neke iz bliže okolice našega grada, goste koji se zateknu taj vikend, dakle u subotu u Vinkovcima, ali prvenstveno evo naše sugrađane potaknuti da konzumiraju slastice u ugostiteljskim objektima. Možda mi nismo naučili, možda nemamo takvu naviku da se izvodimo na kolače redovito u naše ugostiteljske objekte, možda ne u sve ove koji će sudjelovati kod nas, možda u nekima nikad nismo bili, pa ovo je zaista prilika da evo, obiđemo naše objekte, obiđemo ljude koji se trude, sve te slastičare koji zaista marljivo rade i inače, a sada će se svaki od tih objekata sa nekim svojim slasticom, da tako kažem, prezentirati. Hoće li se oni prezentirati u svojim objektima ili će biti i nekakvi štandovi putem ili ne. Na koje neće? Ne, zaista u njihovim objektima. Dakle, ovo je poticaj da se obiđu upravo ti objekti. Nije nužno da se ispune ovi leci koje smo mi tiskali. Dakle, za svaki objekt koji sudjeluje u ovoj ruti se može, dakle, kada dođete u taj objekt, ako vi kao gost želite, možete zatražiti da vam u tom objektu konobar na neki način da li potpiše lupi pečat i tako u stvari da potvrdu da ste vi zaista kod njega konzumirali tu slasticu. Kada skupite, s obzirom da je 5 objekata u ovoj ruti, kada skupite svih 5 pečata, možete doći u turistički ured i dobiti jednu zanimljivu nagradu. Nagrade ćemo dijeliti, da tako kažem, taj dan do 17 sati i naravno u ponedjeljak, ako netko ne stigne baš do 17 sati u turistički ured u subotu, može doći evo i u ponedjeljak. Ruta slatka traje od
11 sati do 16 sati. Evo, otprilike smo gledali kako traje pokladno jahanje, tako da ljudi evo izađu, da se prošetaju, da dočekaju jahače, da se izvedu u grad, da evo se zabave na ovaj način. Dakle, nije nužno sudjelovanje u ovoj svojevrsnoj nagradnoj igri, ali evo, ako netko želi, može. Da, poticajno. Vi ste radili kalendar manifestacija u Vinkovcima. Da. U gradu Vinkovcima imamo jako puno događanja tijekom cijele godine. Evo, možete mi malo reći na koji način to radite i je li to na kraju uvijek uspješno? Pa, moram priznati ovako, pa je uspješno. Da kažem, u stvari, da mi unazad evo, nekoliko godina nastojimo potaknuti sve organizatore i manjih događanja i onih malo većih različitih festivala i manifestacija velikih da nam na vrijeme dostave svoje programe, sve ono što će se događati kod njih na tom događaju koji oni organiziraju. Neke institucije su to prepoznale i zaista nam redovito šalju svoje obavijesti. Neki nisu toliko ažurni, za neke i mi saznamo kasno i možda ne baš na vrijeme kako bismo željeli tu informaciju podijeliti sa javnosti. Dakle, funkcioniramo kao neprofitna organizacija i nama je u interesu za opće dobro podijeliti tu informaciju svima. Mi ju podijelimo na našim web stranicama, na Facebooku i naravno putem newslettera na nekoliko stotina adresa. To su informacije koje smo do sada bilježili i dijelili, da tako kažem, evo, na mjesečnoj bazi. A naravno da ima i proteklih godina je bilo, a evo ove godine nekako smo uočili i više upita za godišnji kalendar događanja. Tako da smo napravili jedan godišnji kalendar događanja, kontaktirali smo organizatore, da kažem, već tradicionalnih događanja u gradu. Oni su nam povratno dali te termine koje već imaju. Neki još nemaju gotove termine. Neke možda nismo uspjeli kontaktirati i uvijek potičemo evo, i ovim putem onda sve one koji žele da budu, da njihovo događanje koje organiziraju, bilo to nekakva manja izložba, ma što god oni žele, mi ćemo rado uvrstiti u kalendar događanja. A kako ih uspijete u taj kalendar događanja uvrstiti? Da li moraju unaprijed vam reći ili ih vi prilagođavate taj kalendar u toku godine? Ovo je sada, mislim, pretpostavljam da je to velik posao i da dosta vas mora raditi na tome i ažurno ga raditi. Pa, iskreno, ovo je samo popis. Dakle, mi nismo, dakle, kao instituciji turističke zajednice nije nužno da se prijavi događanje. Tako da nekad nas i zaobiđu, jednostavno se ne sjete, jer puno je sigurno papirologije koje treba priložiti, pa onda, a mi nismo, dakle, obvezni. Da, pa je to je u stvari papirologija uvijek najveći nas, problem. Nas nije nužno da se nama prijavi događaj. Tako da mi imamo jedan popis događanja koji je, dakle, na godišnjoj bazi napravljen. Jedna tablica koja se može sada pronaći na našoj web stranici koju ćemo mi naravno nadopunjavati. Što se tiče nekakvih mjesečnih događanja, tu je možda malo detaljnije se mogu pronaći informacije o događanjima u sljedećem mjesecu. Evo, mi sada imamo za veljaču kalendar događanja koji je, da kažem tako, pušten u javnost početkom ovoga mjeseca. Nastojimo ili zadnji dan u siječnju ili recimo početkom veljače za veljaču pustiti taj kalendar događanja, objaviti ga na stranicama i proslijediti putem newslettera. Naravno se događaju neke izmjene, nadopune i onda mi to ažuriramo na našoj stranici. To se automatski evo, vidi i kod svih onih koji su primili ovu newsletter. Recite mi, koliko bi to značilo za grad? Da li to znači puno više, s obzirom da sada svi prate i internet i sve, tako da znači li vaš taj doprinos onoliko koliko vi uložite u njega? Pa ja vjerujem da to predstavlja ipak da nije zanemarivo s obzirom na druge gospodarstvenike institucije koje nešto organiziraju. Onda mogu vidjeti da se možda ne poklapaju s nekakvim događanjem, da možda u tom terminu ipak kada se objedine na nekakav način, imaju uvid. Tako, da. A i mislim i trud je uložen s obzirom da i ovaj slatki put koji vjerujem će biti obzirom prvi puta jako interesantan građanima, a pogotovo djeci. Da, evo za sve one možda neke nejasnoće mogu se obratiti nama, mogu pogledati na našoj web stranici sve detalje. Na Facebooku, evo, za što god ih zanima dodatno, uvijek se mogu nama obratiti. Imamo li nekakve specifične slastice tradicijske u kombinirane sada u taj slatki put? Pa mi smo dali, je li to bila ideja prva ili općenito slatkiši? Općenito su bile slastice kao ideja, ali smo gledali da to, evo napomenuli smo pri komunikaciji sa objektima, dakle našim, da povod ovoga uopće,
aktivnosti. Ova jeste pokladno jahanje poklada, tako da su evo neki objekti, svaki objekt nudi nekakvu drugu vrstu slastice kod sebe. Dakle, ističe nešto drugo što je njemu recimo za taj dan, da tako kažem, svojstveno. Tako da imamo i masnice i bačke masnice, gužvare, zatim i krofne naravno i salenjake, ali bit će tu i onih krasnih filovanih torti. Tako da mislim da će biti za svakog po nešto. Pet objekata sudjeluje, neki su rekli da pa ne možemo mi pojesti pet kolača u komadu, ali ja evo napominjem da je ta akcija traje od 11 do 4, možete negdje ručati možda u nekom od objekata pa nastaviti kasnije. Ako baš zaista ne možete, mislim, evo, ne znam, većina žena može pojesti pet kolačića. Obiteljske, mora svaka osoba, može obiteljski ili mora svaka osoba pojesti? Ne, može obiteljski, ali mi dakle, po donešenom ispunjenom letku na taj način dajemo evo nagradu. Dragi gledatelji, dođite. Evo, hvala vam što ste bili s nama. Pogledajmo sada 50. izvedbu Crvenkapice u Vinkovcima. Originalna glazba, 17 dječjih songova, mladi akademski glumci predvođeni Katarinom Šestić i nominiranim za nagradu Hrvatskog glumišta Ivanom Pokupićem pričaju priču o Crvenkapici. Evo, dočekali smo 50. Crvenkapicu, sretni smo, ponosni, zadovoljni. Kazalište opet bilo puno, opet su naši mali Vinkovčani s nama pjevali, plesali i na kraju pobijedili Zločestog Vuka. Evo, manje od godinu dana postigli smo taj rekord, 50. izvedba i stvarno smo sretni i ponosni. Prekrasno je biti Vuk, stvarno je divno igrati ovu predstavu, pogotovo za već 50. put. Nemam što drugo reći, prekrasno. Djeca divno reagiraju. Vidio sam već par puta da su neka djeca dolazila i po četvrti, peti, šesti put. Znaju neke songove već bolje od mene, tako da jako im se sviđa predstava. Mjuzikl djecu, ali i odrasle, vodi do Bakine kućice. Prekrasnim glazbenim putovanjem kroz šumu u kojoj Crvenkapica nastoji pobjeći Vuku. Jedno joj je bježanje, kaže, ostalo u sjećanju. Nikako ne mogu zaboraviti Orašje. Djeca su se toliko bojala na zadnjoj sceni da su meni suze krenule ići. Da sam se ja uplašila da će me Vuk pojesti. Nije ju pojeo, jer su tekstopisti ove predstave, Vjekoslav Janković i Vladimir Andrić, Crvenkapicu ispričali na svoj drugačiji način, ali sa sretnim krajem. Predstava je bila super, bila je zanimljiva, glumci su sjajni. Odlično. Dobro. Kaj ja mogu reći da mi već imamo ugovorenih još 10 novih izvedbi. Na taj način vidimo da će Crvenkapica i dalje putovati. Sretni smo jer naše kazalište definitivno je postalo prepoznatljivo u Hrvatskoj i u okruženju susjednih zemalja. S nama je Ljubica Gligorević, viša savjetnica Gradskog muzeja Vinkovci. Razgovarat ćemo malo o pokladama. Vrijeme nam je poklada, neki kažu maškare, neki kažu poklade, neki fašnik. Možete mi reći koji sve naziva ima i jesu li oni istoznačnice? Uistinu je puno naziva. Dobar dan i vama i vašim gledateljima. Ali evo, lijepo ste kazali poklade, to je taj opći naziv za ovo razdoblje u kojem sada jesmo, a i vrijeme je tako lijepo, pa sve nekako odgovara i samim sudionicima. Znači, razlike su od mjesta do mjesta u nazivlju. Fašange, koje ste spomenuli, to je njemački izvornik koji se zadržao po nekim našim mjestima, pa je fašnik. Maškare, mogli bismo reći da je nekako najčešći naziv za to prerušavanje u ovom razdoblju u kojem sada jesmo. A poklade počinju odmah nakon božićnih blagdana. Znači, nekako nakon sveta tri kralja, najčešće, evo primjerice po cijeloj Hrvatskoj, počinju ludovanja, prerušavanja, buke, veselje, sve do same korizme.
Inače, poklade bi trebale nekako možda krenuti od svječnice, od Marinja, od druge veljače. Ali dovoljno je vremena da svi pokažu sve ono što žele tijekom toga razdoblja i da se preruše. Je li u lijepe likove ili u ružne likove? A može li i u lijepe likove? Većinom je to ružno. Da pače. Upravo sam željela reći da kada su bušari na našem području, kada je taj naziv, onda se zna da su to ružni likovi. A gdje imamo te bušare? Možete bušare imamo po cijeloj našoj šokadi. U prošlosti ih je bilo više kada su se odjenuli do neprepoznatljivosti muškarci, žene, mlađe, snaše, djevojke, pa i djeca, nagaravili svoje lice, činili određene maske na sebi koje kod nas nisu tako uobičajene kao što primjerice jesu u Baranji ili u Mohaču. Oprostite da vas prekidam. U Babinoj Gredi imamo isto garenje tim garom ili... Jeste. To su u Babinoj Gredi specifičan naziv garače. Garače. I evo, potječu li onda oni od bušara ili je to opet druga? To je ono što svako mjesto ima svoj lokalni naziv. Znači, garači spadaju u skupinu bušara. Ako tako možemo reći, nelijepih maškara. U smislu, evo, tog poružnjavanja tijela i na neki način svojega lika koji žele predstaviti. Željela sam reći za Mohač, koji nije daleko od nas. Znači, u Južnoj Mađarskoj, mjesto gdje su čuveni bušari, upravo te varijante ne tako lijepih likova s onim ogromnim maskama, taj njihov maskirni bal se naziva bušojaraš ili bolje izgovoriti mađarski, što ja nisam u prilici. Znači, nešto slično imamo kod nas u Baranji. A sve drugo na ovom području Slavonije, u kojem je i naš vinkovački kraj, je laganije prerušavanje u ružne likove za razliku od ovih baranjskih i mađarskih. Koji je značaj u tradicijskom smislu tih maškara i razlike od sela do sela? U ovom prije svega simbolika maskiranja je to jedno veselje, na neki način izazivanje i plodnosti u narednom razdoblju, tjeranjem lošega vremena, zlih sila, upravo tom bukom, tom raskalašenošću. To je ta varijanta tumačenja običaja, jer se znalo da dolazi korizmeno razdoblje kada se treba posvetiti obitelji, domu, kada treba posvetiti se vjeri, crkvi i kada nema niti ludovanja, niti svatova, niti bilo kakvih veselijih događanja. Znači, u svakom slučaju, u prošlosti je to kod nas upražnjavano možda više u tradicijskoj kulturi nego li je to sada. O tome su nam pisali određeni zapisivači tradicijske kulture za svoja mjesta, Retkovce, Otok. Primjerice, naš svećenik i preteča etnološke misli u Otoku, Josip Lovretić, pisao je u svojoj monografiji iz kraja 19. stoljeća o mjestu Otok kako se tu u Otoku upravo naziva bal. Znači, poklade u Otoku kad god, negdje polovicom 19. stoljeća, nazivane su bal. Ne maškare, da, kao što mi danas kažemo. I ne bušari, strašno. Znači, vjerojatno su se onda u lijepe stvari oblačile. Tako je. Primjerice u našem Nuštru, fašange, gdje su nekako najduže održavane maškare, fašange u organizaciji samoga mjesta. Ali zanimljivo je možda spomenuti i podsjetiti starije gledatelje, ove mlađe poučiti, kako su i nazivi u tom pokladnom razdoblju u tradicijskoj kulturi bili vrlo specifični, danas zaboravljeni. A koji su nam to nazivi? Evo, znači, glavnina, taj udarni tjedan poklada, maskiranja je pred pokladnu nedjelju i pred čistu srijedu. Znači, u onom tjednu pred pokladnu nedjelju svaki dan je imao svoj naziv, tumačenje i određena nepisana pravila ponašanja.
Tako je ponedjeljak bio sramotski ili sramotni ponedjeljak. Naravno, od mjesta do mjesta i tu su različita tumačenja, ali evo ja ću nekako pokušati izreći ona najopćenitija. Znači, sramotski ili sramotni ponedjeljak jer počinju svakojake sramote, ludovanja i različita ponašanja. Bolni utorak, e tu su različita tumačenja, zašto bolni ili usnovani utorak. Vrtićeva srijeda ili srida, sreda, kako se gdje kazalo. Na taj dan žene nikako nisu trebale presti raditi vretenom, vrtjeti bilo što u ruci. Zatim četvrtak je isto tako zanimljiv u tradicijskoj kulturi po tome što su u taj dan hranili životinje da budu deblje za naredno razdoblje, davali im određenu hranu koju su i sami ljudi jeli, primjerice grah, kuhane jezike, nazivali su ga bolni četvrtak, petak, miši petak. Misli se da je unutar kuće bilo miševa i da su i oni kolo vodili u taj dan. E sad subota. Subota je zaklopita. Obično subotom se u prošlosti nisu događala ludovanja, jer se sve nekako spremalo za nedjelju. Subota je zaklopita subota, ali je zato nedjelja otklopita nedjelja. E tad je onaj glavni udarni dan pred sam finiš. Znači, zaklopita nedjelja, tad su kretali i pokladni jahači o kojima mi danas možemo s ove antropološke strane puno govoriti kako je to u današnje vrijeme. Možemo da kako vratiti se i u prošlost pa prozboriti nešto i o tome. Ali naročito su jahači išli u pokladni ponedjeljak ili pokladni utorak. A i same povorke u javnom prostoru, drumom, ulicama, bile su upravo na taj pokladni ponedjeljak ili utorak od pokladne nedjelje najudarnija tri dana. A recite mi ove sadašnje konjičke jašenja i jahanja, jesu li se oni puno promijenili u odnosu na ove stare tradicijske? Sve ima svoj novi život, transformiranost u odnosu na prošlost. Donekle je to i normalno. Zapravo živimo jedan suvremeni život i mijene su vrlo često i opravdane, ali i neminovne. Nekada su jahači samo bili u svojem selu ili u određenoj ulici svojega mjesta. Nisu baš previše odlazili u susjedna mjesta, kako je danas velika moda. Jedni drugima uzvraćaju ta gostoprimstva i u konačnici druženja. Je li se odjeća promijenila? Je, u svakom slučaju. Danas su to uglavnom šokački likovi. Znači, i djevojke i mlade udane žene oponašaju muškarce. Imaju rekle muškoga kroja na sebi ili špencla, imaju šubare na glavi, makar ponekad zna imati i pletenicu kao djevojačku frizuru ili sasvim modernu frizuru. A zapravo nemaju neki svoj ženski izričaj, nego su se priklonile muškarcima. Jesu li ikad imali svoj izričaj, odnosno jesu li žene jahale i jesu li smjele jahati u pokladno vrijeme ili u svakodnevno vrijeme? Žene najčešće nisu jahale u tim pokladnim jašenjima ili jahanjima kako je to bilo unutar samoga sela. Dakako da je bilo i posebnih žena koje su bile jahačice. Primjerice, u dvorcu Kuena Belasija, kod nas u Nuštru, kontesa njihova je bila poznata jahačica nuštarska i stari nuštarci se toga sjećaju, no ona nije išla u pokladna jašenja. Ali ono kako su se odjevali u prošlosti, jahači, oni su se odjevali u određene primjerice, uvjetno rečeno vojno-krajiške likove, zatim u Turke, u Kozake, a čak i u žene. Znači, muškarci u žene, jer žene nisu bile jahačice. Kod nas u Vinkovcima, znate, tako vjerujem i po drugim mjestima, samo treba istražiti je li ima zapisane građe o tome, isto su se spremali u ženske likove jahači koji su išli ulicama grada. Inače, u Vinkovcima i o gradskim pokladama treba nešto progovoriti. To su najčešće radili obrtnici i oni su se organizirali čak u bure, primjerice, i u Indijance, u tako neke likove koji su njima
početkom 20. stoljeća bili zanimljivi. A s obzirom da su gajde bile tako jedno učestalo glazbalo u prošlosti koje su svirane po svim mjestima, tako su gajde svirane i u Vinkovcima. I kao što smo kazali da se u Otoku poklade nazivaju bal u onim prošlim vremenima, tako su u Vinkovcima pokladna prerušavanja imale specifičan naziv gajde. Po tom glazbalu. Da, da. A u Županji recimo imamo istu situaciju, kolo, vuk i bule. Znači, isto jedno više možda vezano uz Turke, jer su graničari bili, pa možda i to kolo od tud kao nešto strašno. Ja? To je, što ste spomenuli, vrlo specifično za županjski kraj. I odjeća im je bila potpuno jeste, i veseli me, upravo je vezano uz to razdoblje, i veseli me kada se sudionice, prije svega ženske osobe, pojave na određenim priredbama rekonstruirajući taj pokladni običaj iz svojega mjesta. A evo, u ovom pokladnom razdoblju ne bi bilo dobro da zaboravimo i pokladne priredbe koje su tako i utemeljene, upravo da budu ta druženja, te zabave u pokladnom razdoblju, znači šokačko sjelo u Županji kojemu idemo u susret, 52. Mikanovačka priredba Revija djevojaka s naša i momaka, mladost i ljepota Slavonije, sve te priredbe imaju tu pokladnu, zapravo temeljnu razinu. Hrana. Tradicijski hrana je bila vjerojatno drugačija u odnosu na cijelo zimsko razdoblje. Sigurno je bila drugčija. Evo, primjerice, ovaj ceker party, ako krenemo iz našega vremena prema prošlosti, što se organizira sada na razini kudova po mjestima ili u svim našim mjestima i gradovima, ima istu tu zanimljivu priču da sudionici te večeri i toga druženja u svojim košarama nose svoju hranu, ali obilatu, bogatu, najodabraniju na ta zajednička druženja i zabave te večeri gdje je već organizirano. U prošlosti su bila druženja, evo primjerice u Otoku, djevojaka i momaka upravo najviše u 4 dana, znači pokladnu subotu, pripreme za poklade u nedjelju. Nedjelja bi se preskočila zato što je bilo tog druženja tijekom dana u samom mjestu i onda pokladni ponedjeljak, pokladni utorak i čistu srijedu. I tad su djevojke od gazda kuće gazde, dobivale brašno, jaja, mak, da bi radile određene pripravke, određenu hranu za druženja s muškarcima. Čak su djevojke i nosile tanjur svojem muškarcu ili odabraniku koji će doći na tu zabavu, pa se to po tome odmah znalo i naslutiti tko je koga odabrao. Ali bilo i momaka koji nisu imali djevojku ili možda među njima nije bila osoba kojoj se on sviđa, pa su djevojke brižne donijele i više tanjura da stave i takvome momku i pribor za jelo. Ali onda pomutnja nastala, je li možda ta djevojka odabrala ovoga ili ovoga momka. E, hrana je sad bila od ovih priprava kako što su dobili iz svojih kuća. Svaka je znala nositi i kruh tamo, ovo drugo pripraviti, ali dakako, kada je došla čista srijeda, onda je već bilo sve drugčije. A čista srijeda, da li znamo da su u pepelu morali prati da se ta masnoća skine? Koji je taj značaj i na koji način se to danas uopće i da li se uopće provodi? Nisam sigurna je li netko po našim selima provodi taj običaj pepeljenja posuđa i čišćenja tih svih masnoća obilatih iz prošlog razdoblja. Bar simbolički, jeli, sa suđa koje je inače bilo očišćeno i prethodni dan, ali to se u istinu u prošlosti upražnjavalo. Jer u pokladni utorak, već u 11 sati uvečer, znači u 23 sata, kad zazvone zvona, znači poklade su gotove. Treba se vraćati doma, treba se razilaziti iz tih druženja i treba se privikavati na tu posnu hranu koja će već biti od čiste srijede. Znači, ta simbolika pepeljenja posuđa, čišćenja posuđa, bila je u praksi, u tradicijskoj kulturi, vjerojatno redovito u svakoj obitelji, u svakoj kući, posebice u zadrugama u prošlosti.
A danas nisam sigurna koliko se to prakticira. Danas imamo perilice. Je li se ubaci pepeo, to trebamo pitati svakoga. Možda u tablet. Da. Htjela sam vas još pitati koliko je ostalo tradicije u samim povorkama? Koliko se zadržala tradicija, a koliko je to moderno preuzelo i može li se to zaustaviti ili je to normalni slijed da moderan život ulazi i u te poklade? Teško je reći koliko se zadržalo nešto iz tradicijskog života. To je stvar odabira vaš, moj, svih sudionika kako će se prerušiti. Pojedinačno ili u skupini ako idu unutar neke skupine. Zacijeniti je upravo kada određeni kudovi udruge upražnjavaju da rekonstruiraju prošlost i na taj način svoje skupine, primjerice na našem vinkovačkom karnevalu, opremaju tako određene likove iz prošlosti. Jer znate, u prošlosti su se u te lijepe maškare, fašange znali odjenuti muškarac u ženski lik, žena u muški lik, djevojka u snašu staviti zlataru na glavu, onda bi se tumačilo kako želi postati što prije udana mlada žena. Ili se osokolila snaša pa se preobukla i preodjenula u djevojku. Vratila se u ono razdoblje prije. Bilo je i slučajeva da su djevojke željele zadržati svoju pletenicu, pa su je zadržale, a odjenule su ovaj drugi dio muške odjeće. Pa su bile pola muško, pola žensko. Tako isto bilo i kod muškaraca. Znači, onda su se u neke omiljene likove iz njihovog vremena spremali, odjevali, primjerice u bule. To je bilo jako zanimljivo kako su oni kazali, u ciganke, u te likove koji su dolazili k njima u selo, prodavali određene stvari ili obavljali određene poslove. Onda bi odjenule više sukanja na sebe pa bi evo činile takve radnje. Toga ima i danas. Ali u prošlosti, kao i danas, oponašao se recentni život. Tako da, nakon Domovinskog rata, upravo bilo je zanimljivo doći na fašange u Nuštru i vidjeti sve one likove koje su osmislili nuštarci vezano uz rat i ono što nam se događalo. Bilo je i to. To je onda bila ta poveznica istog vremena prije, ako su i oni svoje suvremene, jel, Turke, cigare ili tako. Da. Tako i danas. Evo, ove naše ovogodišnje maškare i poklade, kao i u svijetu, u Brazilu, u Italiji, u Francuskoj, već gdje su ti veliki masken balovi, imat će recentne likove iz našeg političkog, javnog, kulturnog života. Naprosto, odabir je svakog pojedinca u što će se preodjenuti i maskirati. I samo još jedno pitanje. Je li još uvijek u Otoku bal? Starije osobe se sjećaju da je to bio bal i u Otoku su to uglavnom sada maškare i maskiranja, ali evo to nam je zabilježio Josip Lovretić i ostavio za to razdoblje po prilici polovice 19. stoljeća, što se i u Otoku, kako je on već pisao krajem 19. stoljeća svoju monografiju, gubilo na neki način i mijenjalo. Znači, to bi mogli poručiti otočanima, vratite bal. Oni, mnogi od njih to znaju i mi se nadamo da će na neki način vratiti bal, kako se to kod njih u davne prošlosti govorilo, u Lovretićovo vrijeme. Da, da. Evo, hvala vam puno. Molim lijepo. Dragi gledatelji, pogledajmo vijesti. Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović u posjetu je Turskoj. U Istanbulu će danas sudjelovati na godišnjoj konferenciji Svjetskog investicijskog foruma poslovnih anđela. U oči konferencije iz ureda predsjednice priopćeno je da se susrela s turskim gospodarstvenicima. Potencijal kao i interes za ulaganje u Hrvatsku je velik, istaknula je predsjednica nakon sastanka s turskim poduzetnicima, ali i dodala da se oni u Hrvatskoj često susreću s administrativnim zaprekama ili sudskim postupcima. Turizam, prehrambena industrija
i energetika njihova su područja najvećeg interesa, ali iako je učinjeno puno kako bi se olakšalo ulaganja, predsjednica tvrdi da treba i da se može još. Pozvala je turske gospodarstvenike na nova ulaganja te istraživanja novih poslovnih prilika i projekata koje Hrvatska nudi, zahvališi predstavnicima Vijeća za vanjsko-trgovinske odnose i Hrvatsko-turskom poslovnom vijeću na nastojanjima da uspostave suradnju između tvrtki dviju zemalja i razvijaju nove poslovne projekte. Programski stupovi Mosta nezavisnih lista su pravedna, zelena, poduzetna i suverena Hrvatska za sve, a usmjereni na snažniju suverenost razvoja poduzetništva, poboljšanje pravosuđa, unapređenje socijalnih prava, kvalitetnije obrazovanje i zdravstvo, te očuvanje okoliša. Predstavljeni su na nacionalnom skupu te stranke u Zagrebu. U Mostu su uvjereni da takva Hrvatska može postojati i upravo takvu Hrvatsku njeni građani zaslužuju. To, kako je istaknuo čelnik Mosta Božo Petrov, neće biti samo temelj za europske izbore, nego općenito temelj programa Mosta. Na listi za europske izbore prednost će dati mladima, jer su oni, kako su istaknuli, budućnost Hrvatske. Od iduće akademske godine visoka učilišta, kako je najavljeno, na raspolaganju će napokon imati softver koji bi trebao spriječiti plagiranje, odnosno koji će omogućiti provjeru autentičnosti svih znanstvenih, diplomskih i drugih završnih radova. Softver će financirati Ministarstvo znanosti na prijedlog Sveučilišnog računskog centra. Dio visokih učilišta već je odavno reagirao i krenuo u nabavu softvera za provjeru autentičnosti. Time je odzvonilo pustim raspravama je li netko plagirao ili nije. Sve se vrlo brzo može doznati, a mentorima raznih povjerenstvima i samim autorima radova, kako se ističe, skratit će se muke. Kao i prethodnih godina, grad Vukovar je i ove godine dodijelio stipendije studentima i učenicima s prebivalištem na području grada Vukovara. Ugovori o stipendiranju potpisani su u dvorani rodne kuće Lavoslava Ružičke, a u studente potpisivanju su ove godine nazočili i srednjoškolci, s obzirom da je gradska uprava od ove godine odlučila stipendirati učenike deficitarnih zanimanja. Dodijeljene su ukupno 142 stipendije. Ova stipendija mi znači zapravo neku potporu u studiranju i zahvala za moj trud, rad i priznanje. Dosta će mi dobro doći, zbog smješten sam u domu, tako da ću plaćati dom, kupit ću se knjige za medicinu koje su dosta skupe. A treba će recimo za bus ili za, ako budem idući semestar u dom u Osijeku, za hranu i tak, za potrepštine, šta ja znam. Sport. Nogometaši Cibalije odigrali su na svom terenu pripremnu utakmicu s HNK Orašje. S tri pogotka u mrežu Orašja dobili su ovu utakmicu. Do početka prvenstva, koji počinje u ožujku, nastavit će s odigravanjem prijateljskih utakmica. Vrijeme. Većinom sunčano i poslijepodne toplo, gotovo kao u proljeće. Iznad prosječno toplo, vjetar slab. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 12 i 17 stupnjeva. U unutrašnjosti Dalmacije i Istre moguće i malo više. Ovako stabilno vrijeme i toplo nastavlja se i sutra.
nama je Mario Rot, pjevač grupe Vigor. Danas nam je hit Dana Bol, a razgovarat ćemo i o drugim pjesmama. Tako, znači, imamo Još fališ. Još fališ je jedna pjesma koja je doista nevjerojatan uspjeh postigla. Pregleda 18 milijuna na YouTube. Evo ja moram naravno prije svega pozdraviti vas, vaše drage gledateljice prije svega. Hvala vam na pozivu na Vinkovačku televiziju. Nisam nikada bio, ovo mi je prvi put i zaista sam sretan i lijepo se osjećam. Pa to su, kada ste spomenuli Još fališ i te neke milijunske brojke preko tog YouTube servisa koji je zapravo danas nekako postao najbolje mjerilo koliko se slušate i da li vi to što radite, da li ljudi to vole. Brojka od 18 milijuna je brojka koju mi apsolutno nismo sanjali kada smo prije 6 godina izdali tu pjesmu, ali to je zapravo, kao što sam rekao, samo dokaz da ne lupamo praznu slamu, da radimo zaista dobar posao, da stvaramo pjesme koje su ljudima jako bliske i da su se ljudi konkretno u toj pjesmi pronašli. Vi ste tada s tom pjesmom kao velikim hitom punili dvorane. Je. Zahvaljujući, mogli bi reći, samo toj pjesmi. Samo toj pjesmi. Nisu druge bile lošije, ali ta bila toliko popularna. Ne, ta pjesma, mi smo imali samo tu pjesmu. Mi smo imali samo tu pjesmu i mi smo, ja vjerujem, jedini bend, jedini izvođač koji je počeo raditi koncerte sa samo jednom pjesmom. Jednak kad su nas počeli zvati organizatori, znam da je Sebastian tada koji je dogovarao posao, naš gitarista, i rekao, ali kako koncert samo s jednom pjesmom? Ne, ne, ništa se vi ne sekirajte, samo vi nama dođete, vi nama svirajte, tako da zapravo... I kako ste to izveli? Izveli smo da smo svirali tu jednu svoju pjesmu 5 puta večer, a svirali smo naravno kavere naše dragi prijatelje sa strade. Onda su nakon toga došle i druge pjesme i evo nakon 6 godina iz tih nekih klubskih prostorija počeli smo raditi isključivo velike koncerte po dvoranama, po trgovima, pod velikim šatorima. Malo ozbiljnije. Da sam ja on. Isto veliki hit, 11 milijuna pregleda. Ni tome se nismo nadali. Miroslav Škore radio taj tekst. Ja kada sam poslao glazbu, rekao sam mu, slušaj Mirek, imam jednu super glazbu. Hajde probaj nešto napraviti da bude nešto drugačije, da bude onako nešto slatko i simpatično. Miro je tu pjesmu napisao za 2 dana. Sjećam se da me nazvao u 8 ujutro, što inače kod mene prasko zori, zato što ja spavam do 12, 1, 2 popodne. Pročitao mi je tekst i ja sam se zaista oduševio i to je pjesma koja je nama otvorila glazbeni put u Sloveniji. I to je pjesma koja je izašla 2014. A evo, još uvijek 2019. je najveći hit u Sloveniji. Vi ste snimali jedan spot u Parizu, ako se ne varam. Jesmo. Za ovu zadnju pjesmu. Za ovu zadnju pjesmu Bol. Zašto smo išli u Pariz? Ja moram to reći. Tamo je bilo svjetsko prvenstvo u nogometu. Mi smo bili uvjereni da će Hrvatska dobiti Francusku. Nažalost, to se nije dogodilo, ali naravno... Treba biti zadovoljan apsolutno i sa ovim uspjehom kojeg smo postigli. I mi smo namjerno otišli u Francusku, u Pariz, kako bi još dodatno ovako malo zabiberili Francuzima pred utakmicu. Međutim, dogodilo se to što se dogodilo. Nama nije žao, naravno. Nama je ostao zaista jedan prekrasan spot. Evo, to je bio zapravo razlog zašto smo išli u Pariz i u Francusku. Vi ste nastupali i u Tvoje lice zvuči poznato. Tu ste dobar uspjeh postigli. Je li tada ta popularnost vaša kao miljenik žena, obožavateljice, vrište, da ne spominjem Instagram slike, Brazil, Rio, je li tu krenula ta popularnost ili je već prethodno bilo s ovom pjesmom? Popularnost je već bila prethodno tu prisutna, zato su oni mene pozvali. Jel, u Tvoj lice zvuči poznato upravo zbog tih rezultata kojih smo mi kao grupa Vigor do tada napravili. Ja moram biti iskren, ja nisam niti sekunde dvojio kada sam dobio poziv da sudjelujem u šovu Tvoje lice zvuči poznato, zato što sam ja osoba koja smatra da je život prekratak i život nema reprizu i da se zaista sve dobre prilike u životu ne smiju propuštati. Sve dobre prilike koje nam dođu trebamo ih obiručke prihvatiti i obiručke onako povući ka sebi. Tako da sam ja zapravo napravio jedan dobar potez, jednu sjajnu stvar, da eto, neki ljudi koji do tada nisu znali za grupu Vigor i koji nisu znali za moj lik i moje djelo, su tada upoznati bili sa svime što sam ja do tada radio. I moram priznati da
da je to jedan projekat kojeg bi ja definitivno ponovio, ali možda sad ne u ovom trenutku, jer to je nešto najnapornije što sam recite, ja. Baš sam vas to htjela. To je nešto najnapornije što sam ja u svom životu. To je i to naporno i izgleda. To je vi ne izgled... možete vjerovati što je to. Znači, to je projekat koji vam traje 4 mjeseca, ali on traje svakoga dana u tjednu. Mi smo imali srijedom snimanja koja su trajala od 6 ujutro do 7 navečer. Onda možete zamisliti kada sjedite od 6 ujutro do 2 popodne u šminkeraju, kada vam lijepe sve one ovoga maske na lice. Svake godine sve više? Je. Je, evo sad su malo stali s tim što zapravo, ja uvijek kažem da kada dođe do nekog zasićenja, onda treba nešto, neke stvari malo i promijeniti. Ja u ovom trenutku možda ne bi sada pristao na to samo da se malo odmorim i da zaboravim kako to sve skupa izgleda, ali kada bi me ponovno zvali u takav show ili nekakav sličan, ja bih to objeručke prihvatio zato što u životu se treba zezati i u životu se treba napraviti, tako je. I treba prihvatiti izazove. Trebate zapravo nekad sebe malo staviti pred izazove samo da biste shvatili, naučili koliko možete i gdje su vam granice. Da li možete preko tih granica ili ne možete. Vaša popularnost grupe Vigor, kako je dočekana u vašem rodnom gradu ili u vašem gradu u kojem živite? Mi smo prije 2 godine smo imali jedan veliki, veliki koncert u Osijeku. Ja moram biti iskren da zaista ne samo u glazbi, nego općenito u bilo kojem poslu kada se bavite, ako ste uspješni. Uvijek ste u svome selu zadnji, a svugdje ste prvi. I mi smo se zaista bojali, mi smo imali jedan veliki koncert u Osijeku u 9. mjesecu prije 2 godine i sjećam se kada smo išli prema tom ogromnom šatoru. Ja sam samo rekao, ok, dječki, ako parking bude sada bio poluprazan, nema veze, nije bitno. Ti ljudi koji su došli i platili tu svoju ulaznicu, mi iz zahvalnosti ćemo njima taj koncert i otpjevati i odsvirati, zato što jednostavno, ako su oni mogli izdvojiti 30, 40, 50, 60 kuna, što je u današnje vrijeme zaista puno, onda mi kao bend i kao izvođač jednostavno moraš osjetiti tu potrebu i imati... Odužit se na nekakvu. Tako je, tu jednu zahvalnost. Znači, kada smo vidjeli da je nastao totalni kolaps u prometu u Osijeku, kada smo se približili. Da, meni je to bilo, tada me uhvatila, neću reći panika, ali tada me oprala jedna pozitivna trema, zato što je, to bi mi bio čisti dokaz da vaš grad iz kojeg dolazite, gdje vas svi znaju, podržava to što radite. I mislim da za svakog izvođača, pjevača, osobu koja se bavi javnim poslom, kada vas vaš grad prihvati, mislim da nema ništa ljepše od toga. Recite mi, bili ste u Brazilu. Jesam. I kako je u Brazilu? Moram pričati. Inače, mi jako puno putujemo. Mi ovdje 365 dana, mi smo 315 dana na putu. I onda vam se neka to malo skupi pa vam dođe malo i previše. Tako da sam ja rekao menadžeru tamo negdje krajem studenog, rekao sam mu, molim te, nisam bio na pravom godišnjem odmoru gdje se onako mogu spojiti 2 tjedna, da ne moram 5 dana biti na moru i onda ovoga vikendom odlaziti i raditi koncerte pa se ponovo vraćati na more, nego da onako budem u kontinuitetu, da budem lijepo na odmoru, da se ne moram stalno vozikati, biti na cesti. Tako da sam rekao da mi ostavi cijeli sjećanj ove godine za jedan lijepi godišnji odmor i otišao sam u Brazil. Ja sam od malena maštao kada sam vidio sve one karnevale, one lijepe, prekrasne, zgodne Brazilke u onom periju i svim onim šljokicama. Kada ste klinac, onda vam sve to bude izazovno i pa sve izazovno, to nekako privlači. Pa izazovno, ja vjerujem i muškarcima i naravno, kad odrasnim. Naravno, pogotovo sada kada ja budem u svojim godinama, imam 37, kako ne bi bilo izazovno. Tako da sam ja odlučio 16 dana otputovati u Južnu Ameriku i vidjeti taj čuveni Brazil. Moram biti iskren da sam oduševljen prirodom. Oduševljen sam bojama, oduševljen sam mirisima, oduševljen sam hranom, oduševljen sam kako to voće tamo, kakvi su to okusi. Ja zaista ne znam što mi jedemo ovdje kod nas u Hrvatskoj. Kada je voće u pitanju, to je sve nešto kao neka plastika. A onda kada odete tamo i kada probate jednu pravu bananu koja je slatka kao med, i ono što sam ja tamo naučio i zaista mi je drago što sam imao prilike to vidjeti, u Brazilu je trenutno najgora ekonomska kriza u zadnjih 50 godina. Ali kada malo promatrate ljude oko sebe i kada shvatite da je njima
ples, da je njima energija, da je njima rumba, samba, sve u životu i kada oni ne skidaju 24 sata osmih se lica, onda zapravo dobijete poruku da koliko god u životu bilo teško, koliko god nas sa svih strana bombardirale ružne vijesti, ružne stvari, ipak treba ostati pozitivan. Jedan je život, nema reprizu. Ali, imamo ali, tu je uvijek imamo ali, tu je slika objavljena na Instagramu, izazvala reakciju. I to ste mi pripremili, pa ne mogu vjerati. Pa ne, znate kako ja to gledam. I opet niste imali miran odmor, ili jeste? Jesam, ja sam se trudio. Ne, nisu to stvari koje mene uzbuđuju, nego meni samo, drago mi da ste me tu pitali, iz razloga što ja sam osoba koja ne voli dvojni moral, odnosno ne volim lažni moral. Kada dođe ljeto, svjedoci smo svi da moramo more, svi se skidamo u kupaće gaćice, žene, djevojke u kupaće kostime. I naravno da onda cijeli Facebook i te društvene mreže koje su u današnje vrijeme neki novi način komuniciranja, toga prije 80-ih nije bilo, nije postalo, tako da se vremena mijenjaju. Facebook, Instagram, društvene mreže vrve fotografijama sa plaže, vrve fotografijama u kupaćim kostimima i u kupaćim gaćicama, ali kada ste javna osoba, onda vam to nekako uzmu za zlo. I bio je jedan komentar da ja sam se slikao normalno u kupaćim gaćicama na plaži, što je potpuno normalno, i bio je jedan komentar da sam malo bio neukusan. I onda sam ja zapravo, ja obično ne reagiram na takve stvari. Ne, da pače ženski komentar je bio, da sam malo neukusan. I onda sam ja napisao, inače nikad ne komentiram, uvijek svoje mišljenje zadržim za sebe, naravno. Pa sam komentirao što je zapravo na toj slici neukusno, da jedna osoba koja uživa u svom godišnjem odmoru, na moru, na plaži, da li sam ja na toj slici treba imati skafander i ne znam, čizme do koljena i rusku šubaru na glavi. Mislim, meni je to bilo simpatično, ali smatram da sve što je u granicama nečeg lijepog, sve što nije vulgarno, jer jako je velika, odnosno jako je tanka granica između jedne eterične seksualnosti i erotičnosti do one napadne i agresivne. Kada čovjek zna granicu između toga, onda zaista ne vidim nikakav problem da jedno lijepo žensko tijelo postavi fotografiju, ne znam, sa plaže. Ili... Ali opet i sam taj Instagram, jel, Insta pa ide brzo, opet može biti da se objavi nešto što si tog trena baš ono, a sunce, a more, a kokteli, pa to bude svašta. Tako da, mislim, nije to ni za zamjeriti. Apsolutno. Suvremeni život je takav, kojima zamjerke ima, nikad vi nećete nikome ugovoriti. Ma naravno, pa vidite, uvijek ima ljudi koji vas vole, ima ljudi koji vas ne vole. I uvijek će vam što god i u životu napraviti. Ne samo kod javnih osoba, kod osoba, kod pekara, kod ne znam, napraviš krivu smjesu za kruh, uvijek će neko biti taj koji će te pokuditi ili će te pohvaliti. Tako da što god mi u životu napravili, nekome će to biti lijepo, nekome ne. Tako da je to potpuno normalno. Jeste, slažem se. A zanima me pjesma i Marija. I Marija, I pjesma Marija, i sve Marije. Čitali smo po portalima da ste imali i u vrtiću, i u osnovnoj školi, i svugdje pa neka Marija. Nekako... A i vi ste na kraju krajeva Mario. Ja sam Mario, je. Mislim imamo da i mi kolegicu Mariju. E pa to sam htio reći. Zapravo Marija je tako jedno običajno ime kod nas. Ako ćemo naravno kretati od one biblijske strane, pa Marija je jedno ime i mi kada smo dobili tu pjesmu, ja sam ju dobio na mail, nisam ni poslušao, vidio sam Vigor, prijedlog Marija. I onda sam mislio, pa Bože, nismo do sad još nikad imali pjesmu da pjevamo nekom ženskom imenu, nekoj ženi. Tako da ja kad sam poslušao, ja nisam poslušao refren, ja sam poslušao samo kiticu te pjesme. Ja sam nazvao gospodina Dušana Bačića koji radi tu pjesmu. Ja sam rekao, Dule, svaka čast. Jer pjesmu ili osjetite ili ne osjetite. Ja uvijek kažem da se glazba se sluša ušima, ali glazba se osjeća kožom. Glazba se osjeća kožom i srcem. Ako se ne ježite na ono što slušate, onda to ne valja. I ja uvijek kažem da je svaka glazba dobra glazba. Nije bitno da li je to hard rock, nije bitno da li je to pop, nije bitno je li zabavna, tamburaška, pa i narodna. U svakoj glazbi, svaka glazba valja ako dira i ako izaziva
reakciju ono koju treba. Tako da sam ja tu pjesmu posvetio zaista svim Marijama u svom životu, a ima ih, hvala Bogu, hvala Bogu puno. Tako da i na kraju se pokazalo da je to bio pun pogodak. Evo, Marija ima nekih sada 15-16 miliona na... Znate kako je to prije bilo? Prije kada ste imali samo televiziju i radio kao mediji, onda ste prodavali ploče. Pa ste na kontu... Pa je to bilo mjerilo. Pa je to bilo mjerilo koliko ste ploča prodali. Danas kada više ne postoje ni ploče, ni CD, ni kazete, danas kada je sve prešlo u taj neki insta svijet. Ja kažem da smo mi došli u vrijeme kada je internet prozor u svijet i danas se svi mladi, najviše mladi, isključivo služe internetom. I ja gledam po mojim nječakinjama, one ne slušaju radio, oni sebi na YouTube-u naprave listu pjesama koje žele slušati. Tako da nekako YouTube je zamijenio tu brojku prodaje tih ploča, zamijenio je gledanošću. Recite mi, koja je vaša lista? Kakvu vi glazbu slušate sada? Jeste li je promijenili u odnosu na ono što ste slušali prije? Pa ja moram biti iskren. Jedan moj poznanik me pitao, naravno kroz zezanciju, rekao mi, pa dobro Mario, od takih dobrih rock pjesama i svih tih ti pjevaš tu neku pop zabavnu glazbu. Ja sam osoba koja voli stajati iza svog rada i nikad neću snimiti nešto iza čega neću stajati i biti siguran da je to dobro. Ja sam dijete prosječne radničke obitelji. U mojoj obitelji se gledao i slušao i Splitski festival, i Opatijski festival, i Mesan. To su bili festivali koji su u tadašnjoj državi su bili jako gledani. Tada su iznjedrili i neke od najvećih zvijezda danas hrvatske strade, tada jugoslovenske, naravno, i neke od najvećih hitova. I ja sam imao prilike birati. Moj tata je, recimo, on je tvrdokorni roker. On je baš onako Dorsey, Rolling Stones i Dire Straits, njemu je to znači u krvi. Mama opet je voljela recimo onako neki blagi folk i tamburašku glazbu, dok je moja sestra slušala isključivo ex-U rock. Znači ja sam imao mogućnosti birati. Ali ovo što mi kao Vigor danas sviramo i što snimamo, to je moja duša. Ja sam se nekako pronašao u zabavnoj glazbi zato što sam ja... sad sam malo umoran, pa možda sam malo smanjene energije, ali ja sam inače momak koji strašno se voli zabavljati. Ja ne volim da mi u životu bude dosadno. Ja strašno volim te pozitivne, lijepe melodije, jednostavne melodije, te jednostavne ljubavne tekstove. Ljubav je zapravo jednostavna stvar, samo mi ljudi volimo malo više zakomplicirati. Rekli ste još da dajete 100%, 130% kao nogometaši. Od sebe jeste li imate li srodnu dušu? Imam svoju srodnu dušu. Imam svoju srodnu dušu evo već 3 godine. Ja nemam problem uopće razgovarati o tome. Naravno da... Kad mi sve znamo. Kad vi se znate, naravno. I uvijek kažem da vi novinari možete nas pitati što vi hoćete, a mi vam odgovorimo samo ono što mi želimo reći. Nemam ja s tim problem. Ja samo uvijek kažem da neke krucijalne stvari u životu trebaš onako malo sebično držati za sebe. Zato što ljudi kada shvate da si sretan i kada nanjuše tvoju sreću, onda sa svim silima trude da je... Pogotovo novinari. Pa ne novinari, nego općenito ljudi kada vide da ste sretni, kada vide da ste zadovoljni i ispunjeni, onda to njima smeta zato što oni možda u tom trenutku nisu, pa vam to pokušavaju uništiti. Zato ja uvijek i neke velike planove vezane za posao, i naravno kada ljubav u pitanju, ne otkrivam previše samo zato što tu svoju sreću čuvam sebično za sebe. Nije to ništa loše. Imam svoju srodnu dušu već 3 godine. Nismo zajedno zato što jednostavno situacija je takva da sam... Vi ste u Brazilu, a ona je... Ja sam u Brazilu, ona je tu, da. Nismo zajedno, ali bitno je da i ona i ja osjetimo tu jednu lijepu iskrenu žaru srcu, iskrenu žaru duši i da nam ta ljubav nekako daje krila. Ja sam siguran da će doći pravi trenutak i u životu ne treba ništa forsirati, pogotovo ljubav. Ljubav treba pustiti da nam dođe sama od sebe, jer kada vijete ljubav i kada ju ganjate, ona bježi od vas, što je potpuno normalno. A kada stanete i kada je pustite da dođe sama, to su onda najbolji trenuci u životu.
Jeste. Recite mi još što planirate sa grupom Vigor. Imate li u planu nešto? Naš hit dana je vaša pjesma Bol, pa ćemo nju za kraj ostaviti. Imate li nešto u planu ili nekakvu pjesmu novu? Ili ova zadnja je Srpanj? Srpanj prošle godine. Nas mnogi pitaju zašto izdajemo dvije pjesme godišnje. Iz vrlo jednostavnog razloga. Kada štancate nešto svaka tri mjeseca, onda se jedna pjesma uhvati pa se dvije pjesme ne uhvate. A mi želimo jednostavno da kada izdajemo pjesmu, da možda će malo grubo zvučati da se ta pjesma, da se pjesma uhvati, ali to je normalno isto kada pravite kolač. Dajte joj prostore. Naravno, kada pravite kolač imate želju i želite da taj kolač bude, da ispadne što ljepši, da bude što ukusni. Tako da imali smo jednu lijepu turneju po Australiji, imamo sad jednu lijepu turneju, odnosno jedan veliki koncert u Mississaugi, u Ontariju, u četvrtom mjesecu u Kanadi. Radimo nove pjesme, bit će novi album, bit će puno toga. Odlično. Evo, drage gledateljice, prvenstveno, a i gledatelji, mada znam da ste ljubomorni, ali evo, s nama je bio Mario Rot iz grupe Vigor, a ja najavljujem pjesmu Hit dana, Bol, i pozdravljam vas sve. Sutra je s vama naša kolegica Marija. Marija, lijepo pozdrav. Pozdrav. Hej, tu sam ja, tu su svi, al gdje si ti? Kad se sve okrene za nas i da nas nemir me veže i jako, jako, jako fališ mi. Bol, ne trebam bol, šta će mi bol, moja tugo, da jas i srca spa. Slow me down.